Dobrodošli u Usporedivo bolji podcast by Compare.hr. Prvi hrvatski 100% AI podcast. Idemo danas pričati o putnom osiguranju. Svi mi volimo putovanja, jel tako? Ali uvijek postoji onaj mali crv sumnje. Ono, što ako? I iskreno, pomisao da ti se nešto dogodi, neka nezgoda, ili ti se izgubi prtljaga negdje daleko. To može baš pokvariti cijeli doživljaj. Apsolutno. To, čini mi se, uskače putno osiguranje. Kao neki, štit. Da te poštede i stresa, a bome i nekih, ogromnih troškova koji te mogu zadesiti. Upravo tako. To je ta neka sigurnosna mreža. Pa danas ćemo baš malo dublje zaroniti u tu temu. Koristit ćemo naravno informacije koje smo našli na Compare.hr. Cilj nam je nekako razjasniti što to putno osiguranje uopće jest, što sve može pokriti, koje vrste postoje, da malo demistificiramo stvar. Odlična tema. I relevantna, jer, gle, ljudi putuju sve više, destinacije su sve dalje, egzotičnije. Da. A s time, logično, rastu i rizici. Tako da putno osiguranje stvarno daje taj neki, prijeko potreban osjećaj sigurnosti. I dobro si spomenula Compare.hr. U ovoj šumi ponuda danas takve platforme su skoro pa nužne. Baš olakšavaju snalaženje. I ne samo za osiguranja, nego i za telekome, kredite. Sve nađeš na jednom mjestu. Zgodno. Super. Ajmo onda krenuti redom. Što sve to putno osiguranje može uključivati? Ona osnova osnove je, pretpostavljam, putno zdravstveno, je li tako? Točno. To je nekako temelj svega. Znači, ako ti zatreba liječnik, hitni prijevoz, neki lijekovi vani, to pokriva troškove, barem do određenog iznosa, naravno. Ok, to je jasno, ali vidim da popis ide dalje. Što još može biti unutra? Da. Popis može biti poduži. Imaš, recimo, osiguranje od otkaza putovanja. To je korisno ako se, ne daj Bože, razboliš baš prije puta ili se dogodi neka druga nepredviđena stvar. Aha. Zatim, osiguranje od prekida putovanja. Znači, ako već jesi na putu, ali se moraš iz nekog razloga ranije vratiti kući. Kužim. Pa onda, vrlo popularno i često potrebno, osiguranje prtljage. Od gubitka, krađe, oštećenja. To mi se čini baš važno. Je. Onda idu i one, teže situacije. Osiguranje od posljedica nesretnog slučaja pokriva invaliditet ili, u najgorem slučaju, smrt. I čak postoji osiguranje od privatne odgovornosti. Znači, ako ti nekome vani slučajno naneseš štetu, pa te tuže. I to može pokriti. Čekaj malo, ovo zvuči pa skoro kao da može pokriti sve moguće scenarije, ali sigurno postoji neka caka, zar ne? Nije valjda sve to u osnovnom paketu? Tu si pogodila. I to je možda najvažnija stvar koju treba znati kad gledaš ponude. Ona osnovna polica, koja je najčešće i najjeftinija, ona u pravilu pokriva samo zdravstveno. Znači, samo liječenje. Samo zdravstveno? Stvarno? Da. Sve ovo drugo što smo nabrojali, prtljaga, otkaz putovanja, prekid, odgovornost, to su uglavnom dodatna pokrića. Njih moraš posebno odabrati i, naravno, dodatno platiti. I tu ljudi često pogriješe. Vide nisku cijenu, uzmu osnovno, misle da su pokriveni za sve živo, a zapravo nisu. Zato je ključno, ali stvarno ključno, uvijek pročitati uvjete, što točno ta polica uključuje. Ovo je baš bitno za naglasiti. Hvala ti na tome. Znači, nije svejedno koju policu odaberemo. A što je s trajanjem osiguranja? Čujem ljude kako kažu, uzet ću godišnje pa sam mirna cijelu godinu. Je li to uvijek pametno? Pa, ovisi. Nije uvijek najbolja računica. Ovisi i koliko putuješ. Jednokratno osiguranje je logično ako ideš na jedno konkretno putovanje. Ugovoriš ga za točno određeni broj dana i to je to. Ok. Godišnje, s druge strane, pokriva sva tvoja putovanja unutar tih 12 mjeseci. Ali, pazi sad, tu često postoji limit trajanja pojedinog putovanja. Recimo, možeš putovati koliko hoćeš puta, ali svako putovanje ne smije trajati duže od, 30 ili 60 dana. Ovisi o polici. Aha, kužem, postoji taj detalj. Da. Sad, kome se što isplati? Ako putuješ, recimo, 3, 4 ili više puta godišnje,
onda je godišnje često i jeftinije i jednostavnije. Jednom ugovoriš i miran si. Nemaš brige svaki put iznova. Manje gnjavaže, da. Tako je. Ali ako putuješ samo jednom godišnje ili možda 2 put na kratko, onda ti je jednokratno vjerojatno povoljnije. Stvarno nema univerzalnog odgovora. Treba procijeniti vlastite navike. Jasno, znači opet individualno. A cijena? Osim tih dodatnih pokrića koje smo spomenuli, o čemu još ovisi koliko ćemo platiti? Pa 2 su glavna faktora. Ustrajanje i pokrića. Prvi je broj osiguranika. Jel putuješ sam, u paru, kao obitelj, s djecom? Logično. A drugi je visina osigurane svote. To je onaj maksimalni iznos do kojeg te osiguranje pokriva za pojedine rizike, recimo za liječenje. Veća svota znači i veću sigurnost, ali naravno i nešto višu cijenu, višu premiju. I tu opet dolazimo do važnosti usporedbe, recimo preko Compare.hr. Tu se te razlike baš vide. Primijetili smo nešto zanimljivo analizirajući ponude. Reci. Pa da ona polica koja ima najnižu cijenu za osnovno pokriće ne mora nužno biti najpovoljnija ukupno, pogotovo kod godišnjih polica. Nekad neka koja je u startu malo skuplja zapravo već uključuje neka dodatna pokrića, tipa prtljagu, pa kad sve zbrojiš, ispadne bolja vrijednost za novac. Eto vidiš, treba gledati širu sliku. Apsolutno. I pratiti akcije. Osiguratelji često imaju popuste, pogotovo prije sezone putovanja. Isplati se baciti oko. Spomenuo si obitelji, postoje baš posebne polise za njih. Da. Osim tih pojedinačnih polica, postoje i grupne, za veće ekipe, ali i baš obiteljske polise. One često pokrivaju roditelje i djecu, a neke čak i širu obitelj. Bake, djedove, ovisi o uvjetima. To može biti povoljnije nego da svatko uzima za sebe. Super info. I što bi onda bio neki konačni savjet kad biramo putno? Odakle krenuti? Od cijene? Ja bih rekao da treba krenuti od sebe, od vlastitih potreba. Prvo pitanje, koliko često uopće putujem? Drugo, kamo idem? Je li to Europa ili neki drugi kontinent? Treće, što ću tamo raditi? Ležati na plaži ili planirariti, skijati? Rizici nisu isti. Dobra poanta. Tek kad to znaš, onda gledaš ponude. Za nekog to često putuje, pogotovo poslovno, godišnja polica sa širim pokrićem vjerojatno ima najviše smisla. Ali evo još jedne potencijalne zamke koju smo uočili. Još jedna, ajde. Neka godišnja osiguranja, čak i ona dobra, ne dopuštaju da naknadno ugovoriš dodatna pokrića. Recimo, uzmeš osnovno godišnje i onda za jedno putovanje želiš dodati osiguranje prtljage. Kod nekih to ne možeš. Stvarno? Pa što onda? Onda moraš ili tražiti nekog drugog osiguratelja koji to nudi, ili za to konkretno putovanje uzeti zasebno jednokratno osiguranje s tim dodatkom. Zato opet i opet ponavljam, čitati uvjete i uspoređivati. Compare.hr tu zlata vrijedi. Definitivno. Sve ovo pokazuje da putno osiguranje nije samo neki papir, neka formalnost koju odradiš usput. Baš treba malo promisliti i shvatiti ga ne kao trošak, nego kao ulaganje. Ulaganje u vlastiti mir i bezbrižnost na putu. Točno to si rekla. Investicija, a ne trošak. I ključ je u usporedbi. Ne gledati samo konačnu cijenu na dnu, nego što točno dobivaš za taj novac. Koja su pokrića? Koji su limiti? Kakva je asistencija ako se nešto dogodi? Razmisli o svojim stvarnim potrebama. Jel ti najvažnije samo zdravstveno ili ti je bitno i da si pokriven ako ti otkažu let, izgube kofer? Tek onda biraj. A za tu pametnu usporedbu da nađete najbolju ponudu brzo, lako i online. I to ne samo za putno osiguranje, nego i za auto osiguranje, dopunsko zdravstveno, pa i za telekom pakete ili kredite. Znate već adresu compare.hr. I možda za kraj, evo jedno pitanje za razmišljanje za svakog tko planira put. Koliko vam zapravo vrijedi onaj osjećaj, onaj potpuni mir dok ste negdje daleko od kuće, znajući da ste zbrinuti ako nešto krene po zlu? Je li tih par eura ili koliko već košta osiguranje zaista trošak? Ili je to možda jedna od pametnijih malih investicija u vlastiti spokoj?